Evo, gospođo Tomašić, u vašem smo uredu u Strasburu, ali evo, bavit ćemo se malo našom domaćom politikom. Evo, za manje od tjedan dana su izbori. Tko će ući u drugi krug? Pa ja se nadam da će u prvom krugu pobijediti Škoro, da neće biti drugog kruga, a isto tako mislim ako bude drugi krug, da će u drugi krug ići Škoro i predsjednica. Dobro, vi podržavate Škoru, Miroslava Škoru, zašto? Pa zato što vjerujem da može, da je samouvijen čovjek i da ne pati od toga da ga drugi vole, ja mislim, i da će raditi ono što treba raditi. Dakle, ono što on cijelo vrijeme govori, vratiti Hrvatsku hrvatskom narodu. Znači, ne vjerujem da će se slušati Brisel, ne vjerujem da će čekat kad dođe negdje van da će ga tapšati po ramenima kako je sve obavio onako kako oni traže. I mislim da zna što radi. Jednog dana kad se vrati, kad završi s politikom, pa kad se vrati nazad, on će opet ima svoj život, svoj način života, zaradio je novac svojim rukama, dakle nije živio od politike. Bilo je priča da je zapravo Škoro ratni profiter, dok se je pucalo i trebalo nositi pušku, on je bio negdje daleko, a pjevao je i od toga je dobro zarađivao. Pa što, kakav ratni profiter? Pa nisu njega mobilizirali pa da je on pobjegao. Mislim, a pogledajte puno ove u München bojni, jer su jedni čoravi, jedni ne čuju, jedni ne vide, jedni ne hodaju, jedni ovo, a sad su svi oni tu i svi su oni veliki domoljubi. Ne zanima me to više, zanima me tko je kakav čovjek. Jer ako je dobar čovjek, ako je vrijedan čovjek, pametan čovjek, odlučan čovjek, onda će napraviti Hrvatsku onakvu kako je i Franjo Tuđman na kraju krajeva sanjao. Dakle, rekli ste da li Škoro ima onda kvalifikacije za političara? Dajte to pojasnite nam malo. Vi kažete da ima, što je to konkretno? Pa konkretno stoji iza svoje riječi, konkretno je da zna što radi, konkretno je, gledajte, ovo što on politički nije još toliko sazreo ili uvezan u te politički žargon, politički riječ, pa šta doći to na svoj način. Nisam ni ja sam već 20 godina u politici, pa opet nisam politički ili diplomatski sazrela, da kažem, da ne ponašam se diplomatski, ali sam ušla čistog obraza i kad izađu čistog obraza. Dakle, želim takvog političara, želim političara kojemu nije stalo što drugi državnici misle o njemu, nego mu je stalo što njegov narod misli o njemu. Dobro, ali kako onda misli voditi vanjsku politiku? Dakle, politika je pogotovo ta vanjska kompromis. Nažalost, mi smo mala zemlja, pa je kompromis često puta baš nije na našoj strani. Kompromis je ako vi kažete jedno, ja drugo, ne slažemo se i na kraju nešto usuglasimo. Nije kompromis ako ja dođem vama, vi meni kažete što ću ja raditi, ja kažem dobro, ok, idemo dalje. To nije kompromis. A ima li Škoro, evo recimo, nekakve kvalitete državnika? A to ćemo vidjeti. Ne možete, mislim, predsjednica jednom rekla, Škoro je, šta je ona rekla? Ne pokus, nego... Eksperiment. Pa mislim, šta je ona 2014. kad je išla za predsjednicu, šta ona diplomirala predsjedništvo? Znači, gledajte, čovjek se mora dokazati da smo mi, da je narod od 1990. svake 4 godine vladu, svaki 5 godina predsjedništvo, da je svaki taj period bio nekoga novog. Ovaj nije odradio dobro, idemo dalje. Ovaj nije odradio dobro, ne damo mu šansu za dalje. Mi već do sad raščistili tu političku kaljužu. Do sad bi imali i zastupnike u Hrvatskom saboru, i predsjednika vlade, i predsjednicu države koji će raditi za narod. Jer znaju da nakon toga više neće imati šansu. A mi smo išli lijevi, desni, jer kao nema manje zlo. I uvijek smo birali manje zlo. Dobro, ali da li Hrvatska ima još vremena za eksperimente? Ali onda opet onda biramo manje zlo. Opet onda biramo manje zlo. Zašto moramo uvijek birati manje zlo? Idemo birati jednom dobro. Ako gledajte, kad sam ja ovdje došla, ja nisam ništa znala o Europskom parlamentu, ali ja sam skupila oko sebe svoje savjetnike i mi smo sve skupa radili i odlično radimo. Ja sam najaktivnija zastupnica. Ako on skupi ljude oko sebe i shvati, i vjerujem da je shvatio da on nije najpametniji čovjek na svijetu, ali da svi oni skupa će nešto znati, i onda ćemo biti sasvim u redu. Ako on ima dobre savjetnike, vjerujte mi, bit će to ok. Tko su glasači Miroslava Škore?
Kog vi očekujete da će za njega sve glasati? Mislim, sad desnica je to malo u čudnoj situaciji. Pa nije desnica, to više mediji čine desnicu u čudnoj situaciji. Nije desnica u čudnoj situaciji, a ja vjerujem, gledajte, 50% ljudi ostaje doma. Ja vjerujem da je on uspio doći do tih ljudi i da će ti ljudi, kako bar neki govore, prvi puta izaći na izbore za predsjednika Republike. A da li je njegov taj program koji nudi, da li je on izvediv? Mislim, to je njegov program malo liči, dakle, na vraćanje na polupredsjednički sustav. Ne ulazim sad u to da li taj sustav dobar ili nije, nego čisto da li je izvedivo Je izvediv, ako se ide na referendum, zašto ne bi bio izvediv? Gledajte, problem je u tome što predsjednika vlade ne bira narod. Predsjednik vlade može biti bilo tko, jel tako? Saborski zastupnik može sa, 800 glasova, ne znam, biti ministar, biti ovo, biti ono. Predsjednika države biraju ljudi u milijunskom broju. Sad, ako je predsjednik izabran, zašto predsjednik isto ne bi pokazao da on može i zna nešto? Znači, mi uvijek govorimo iznad Sabora je jedino Bog. Nije istina, iznad Sabora je predsjednik Hrvatske vlade. I to je cijelo vrijeme bilo do sada. Znači, one zakone koji trebaju proći, predsjednik vlade će poslati u Sabor i reći ja želim da to sve prođe. I to prolazi. A možda nije uopće biran od naroda, ali predsjednik države koji je biran od naroda imenom i prezimenom kaže ne, taj zakon šteti našoj državi, idemo na Ustavni sud da vidimo je li taj zakon valja. Znači, predsjednik po meni bi trebao imati te ovlasti da može zaustaviti zakone, da može poslati zakon na Ustavni sud, da ne prođe. I isto tako nije stranački čovjek koji se ne boji predsjednika vlade i koji ne mora razmišljati, ako ja njega kritiziram, neću biti njegov kandidat više.